veoma dobar program i dobar poticaj za mlade, dakako i za već postojeće poljoprivrednike, ali pošto nam je poljoprivreda dosta, nažalost, nije nam u nekom porastu bila, evo mislim da je to u konačnici veoma konkretan poticaj da malo ipak krenemo na bolje. Zahvaljujem ministru. Konačno je netko krenuo po županijama da vidi i velike farmere, ali i male proizvođače. Izuzetno dobra ideja. Sviđa mi se. Smatram da je konačno se netko sjetio kako ljudima zapravo prezentirati domaću poljoprivredu, domaću kvalitetu i kućanstvo pokrenuti na to da se kupnjom vlastitih poljoprivrednih proizvoda zapravo potpomaže vlastita proizvodnja. Ministar će vidjeti nas male koji smo sa malo hektara kako radimo i što radimo i vjerojatno u tom smjeru i pomoći. Ovo je izuzetna prilika da se poznamo proizvođači jedni s drugima, a i općenito znači da vidimo situaciju na tržištu kako je, znači, a šarolika je, što vidimo i sami, znači uvoz je preplavio nas je, pa ovo je vrhunska prilika da pokažemo da i mi možemo konkurirati tom svom silnom uvozu, a sa domaćim proizvodima i sa našom pameću. Ovo je nešto što je za pozdraviti i hvala vam.